Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas sam za vas pripremio jedan ekspresni recept kada nemate puno vremena za kuhanje i radi se o pizza sendvičima. A sad ću vam pokazati kako ih ja radim. Za današnji recept biti će vam potrebno pola decilitra mlijeka, kečap ili umak za picu, stari kruh, ribani sir, gljive, masline, paprika ako želite i šunka. I prije nego što počnemo, upalite pećnicu i zagrijte na 200 stupnjeva. Najprije uzmite kruh i posložite ga na pladanje. Zatim ćemo kruh zaliti mlijekom. Na svaku šnitu kruha polijte ga sa 2 žlice mlijeka. Mlijeko će pridonijeti tome da pizza sendviči ostanu sočni i nakon pečenja, jer će se pri samom pečenju mlijeko ispariti. Kada smo zalili kruh sa mlijekom, vrijeme je za kečap ili umak za picu. Zatim ćemo uzeti umak za picu, staviti na kruh, namazati po želji koliko volite, tako. Kad smo namazali kruh sa umakom za picu, vrijeme da stavimo šunku i na svaki komad kruha stavimo jedan list šunke, ovako. Tako, vrijeme da stavimo ribani sir. Možete staviti mozzarelu, ne mora nužno biti mozzarella, možete staviti ribanu gaudu koja je isto odlična na pizza sendvičima. Provjereno je savršeno. Tako. Kad smo stavili sir, stavimo gljive. I nakon gljiva ja volim staviti maslina gore. I malo sjeskanih paprika. I naši pizza sendviči su spremni za pečenje. Sad ću ih staviti u pećnicu, zagrijano na 200 stupnjeva na 10-ak minuta. I naši pizza sendviči su gotovi.